A sada pri kraju ove komemoracije nekoliko riječi tati htio bi uputiti i Niku. Moj cicek. Gle, znam da me sad gledaš gore u nekoj nebojskoj karaki. Zajedno s Pavom, Popom, Icekom i Cveletom. I da se smiješ jer si me uspio izvući na pozornicu. I navuć da javno budem intiman. Znam da se smiješ jer znam da znaš koliko to ne volim. Al smijem se i ja, znaš. Veliš, baš si odlučio otići gore na dan kad su se otvorile terase kafića, da si svi neke vele tebi u spomen, kaj ne? Bogu hvala, ako su se prisvjetili svega, imali su si kaj za reći. Bio si im idol, vodilja, prijatelj, pojam gospodštine i dobri duh ovog našeg grada. Ali to sve znaš. Ono kaj možda još ne znaš, ostat ćeš im sve to još jako, jako dugo. Sjedim jučer na balkonu, iznad oltara, kaj su ti ljudi napravili ispred naše zgrade i gledam dole. Ne vidi me niko, ali ja vidim malu curicu kako prilazi tim plavim i crvenim lampionima i tvoje slici i stane i gleda. Okrene se u jednom trenutku, ode do svog tate i pita: tata, ko je bio ovaj striček? I tata krene. Cicek moj, roditelji, bake, djedovi, ovih ti dana objašnjavaju mladim generacijama ko si bio i zakaj si im toliko značio. A bio si i maskota i ljubimac svih Zagrepčana, a naravno i Zagrepčanki. I svih onih ljudi koji su iskonski voljeli naš Dinamo. A znaš kaj? Meni si bio tata. Često si znao govoriti da je mene odgojila mama, da ti nemaš ništa s tim. Ne, moj tata, nije ti to baš tak, znaš. Vodeći me na svoje treninge u Rapidu, gdje sam vam ponekad slučajno znao letit na teren, dozvolio si mi da se sam zaljubim u nogomet. Ne forsirajući me, dozvolio si mi da nogomet volim i živim. Prateći me iz prikreka, pustio si me da se sam borim i sam pronađem i ucrtam svoj put. Svojim primjerom naučio si me kako voljeti svoje, a poštovati tuđe i kako cijeniti pripadnost, kako biti purger i Hrvat. Ali najveća životna lekcija koju sam od tebe naučio je ta da smo na ovom svijetu svi jednaki i da svakom čovjeku treba dati svoje vrijeme, pažnju i pomoć, ako mu je potrebno. I osmijeh. On niš ne košta, jel' tako? A vodeći me na sva druženja s dečkima, pokazao mi što znači biti nekome prijatelj. S velikim P. Kao čovjeka iskreno i bezuvjetno voljeti i dati cijelog sebe bez ikakve zadrške. A čuj, ne bumo se lagali. Pokazao si mi kak se lepo provest, kak pošteno, onak kak Bog zapoveda, zafeštat, zapevat, zakartat i živjet, cicek moj. U trenutku, živjeti tu i sad. I ne brini. Ne bom sad prepričavao vaše anegdote generacije 82. kada sam ih slušao za stolom kod Domagoja. Ne bom ponavljao sve tvoje uspjehe kao igrača i trenera. Ne bom ponavljao da si bil šmeker, fakin i vlasnik osmijeha koji osvaja na prvu. Ne bom ti rekel ni koliko boli da više nisi tu na zemlji i koliko mi već fališ. I za kraj ću ti reći ovo. Hvala ti na tvojoj ljubavi i podršci u mojim dobrim i mojim lošim trenucima, a tebi možda najtežim trenucima tada. Mi jedno znam sigurno. Ti zapravo nisi otišao jer si u svima nama previše ostao. I cicek,
You did it your way. Volim te. Volimo te. Od sveg ti srca hvala. Tvoj sin.